Prije svega želim zahvaliti radnicima čistoće koji doista ulažu nadljudske napore da grad izgleda što urednije, unatoč tome što je otežano odlaganje na odlagalištu Jakuševec, a zbog toga je onda usporen i odvoz otpada. Naime, i dalje imamo protokol da se ograničeni broj kamiona od jednom može odložiti otpad, međutim to se mijenja iz dana u dan i radovi su u tijeku na odlagalištu Jakuševec koji su naložili projektant, izvođač radova i nadzor koji će unaprijediti, odnosno povećati kapacitete za istovremeno odlaganje više kamiona, što će onda ove čepove koji nastaju riješiti. U tom smislu očekujem da se stabiliziraju sve frakcije odvoza otpada u sljedećih 10 dana, odnosno do kraja godine. To sam već, znači sigurnost radnika je na prvom mjestu, a tako isto naravno i sigurnost građana kad govorimo o odlagalištu Jakuševec, tako da odvoz će biti stabiliziran u sljedećih 10 dana, odnosno do kraja godine.